Potpisivanjem ugovora Stupničanin Krunoslav Kaurić, inače vlasnik obrta koji se bavi šumarstvom, postao je novi stanovnik gospodarske zone Rižino polje u Brodskom Stupniku. Kupao nove poslovne zone, plan mi je otvoriti jednu manju proizvodnju koja bi se bavila proizvodnjom ogrjevnog drveta, jer do sad radimo samo uslugu za Hrvatske šume sječe izvlačenja, a sada bi to isto drvo prerađivali u vlastnom pogonu, pa evo, to je jedna manja investicija sa prvim planom za nekih 10 ljudi zaposlenih. Uz njega ugovore su potpisala još dva poduzetnika, Luka Krijan, vlasnik poduzeća za cestovni prijevoz, te predstavnici tvrtke FT Filstal. Bavimo se proizvodnjom drva alumini stolarije i, ajmo reći, čak i 100% naše proizvodnje je izvoz. Naši planovi za budućnost su izgradnja proizvodnog pogona u 5 faza. U prvoj fazi bi bilo oko 20 zaposlenih, a dalje kroz sve faze i do 120 zaposlenih. Mi smo sretni i zadovoljni što imamo ipak ljude koji prepoznaju našu želju za širenjem postojećih i nekih novih investicija na, kako je sam načelnik rekao, na obostrano zadovoljstvo. Da je ovo veliki dan za općinu potvrđuje i načelnik. I sam ističe gospodarski razvoj glavni je prioritet. Najveće prednosti po našim kriterijima koji su uspostavljeni smo davali na zapošljavanje, na nova zapošljavanja i na ulaganje u proizvodne djelatnosti. I samim time je jasno vidljivo da nama nije fokus, intencija da mi zarađujemo na tom zemljištu. Početnu cijenu zemljišta je odredila država i mi smo tu doista postavili one minimalne kriterije što se tiče same cijene, ali smo vrednovali poslovne planove koji su iskazivali veliki broj zaposlenih i naglasak na proizvodne djelatnosti. Potpisivanje ugovora s investitorima bio je epilog svega onoga što se radilo u posljednje 4 godine. U prosincu je stigla odlična vijest iz Ministarstva prostornog uređenja i državne imovine, te je gospodarska zona proširena s tadašnjih nedovoljnih 20 za još dodatna 24 hektara. Evo, u najkraćem mogućem roku, kroz izvanredne sjednice općinskog vijeća i sve one odluke koje su se morale formalno donositi i da bi pravno bilo zadovoljeno, uspjeli smo evo sa 11. siječnjem realizirati i potpisati već prva tri ugovora sa tri investitora u gospodarsku zonu i na taj način aktivirati već više od polovice tog zemljišta koje smo evo prenijeli u vlasništvo općine Brodski Stupnik. Zona se sada prostire na ukupno 44 hektara sa trenutno 11 aktivnih investitora, a cijela priča krenula je još 2008. godine. Vjetar je to u leđa razvoju gospodarstva i poduzetništva cijele općine, ali i Brodsko-posavske županije. Službeni potpis, tri nova ugovora sa tri nova stanara poduzetničke zone, dakle tri mlada poduzetnika, tri tvrtke koje zapravo pokazuju da nema te djelatnosti u kojoj se dobrom idejom ne može osmisliti kvalitetan poslovni plan, razvijati tu istu djelatnost, zapošljavati nove ljude i na kraju zadržati mlade ljude od odlaska u Europu. Investitor u zoni i sama je općina i to u sklopu projekta Poljoprivredno-poduzetnički inkubator. Izgradnja objekata privodi se kraju, a plan cjelokupnog završetka je, kako načelnik kaže, jesen ove godine. Tako da se nadamo da će u funkciji što se tiče skladištenja voća i povrća u tehnologiji ulo hladnjače već ove jeseni biti dostupno za sve naše, za sva naša poljoprivredna gospodarstva koja se s tim bave i koja iskažu interes, ali isto tako i za sve one kapacitete koje će inkubator imati. Tu su još kapaciteti, znači za kompletnu preradu voća i povrća, da li sokove, džemove, ajvare, sušara i ostalo što je prateće, prerada orašasti plodova, linija za pčelare. Kao i 10 uredskih prostora za start-up poduzeća. Brodski Stupnik kao općina sa skromnim proračunom od oko 5 milijuna kuna naprijed ide krupnim koracima. U 2022. ostvarili su dobit od 25 milijuna, a u proteklom razdoblju realizirano je 36 različitih projekata novčane vrijednosti gotovo 70 milijuna kuna.
Sami možete zaključiti da općina Brodski Stupnik se snažno razvija upravo zahvaljujući korištenjem što europske što nacionalnih sredstava. Pratimo sve natječaje, intenzivno se pripremamo za novo programsko razdoblje. Mi u ovom trenutku već imamo 10 građevinskih dozvola niskogradnje, visokogradnje, raznih projekata koji su znači u visokom stupnju pripremljenosti. A u samoj poduzetničkoj zoni slobodno je još 6 čestica koje će s obzirom na interes zasigurno uskoro biti i popunjene.